Blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božija, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naša. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božija, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naša. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naša. Amin. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, ko bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amin. Zdravo kraljice, majko milosrđa, živote, slasti i ufanje naše zdravo, k tebi vapijemo prognani sinovi Evini, k tebi uzdišemo tugujući i plaćući ovoj suznoj dolini, svrni dakle zavjetnice naša, one svoje milostive oči na nas, te nam poslije ovoga progona požar Isusa, blagoslovljeni plod utrobe svoje, o blaga, o mila, o slatka djevice Marija. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine, otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo, jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Marijo, moli za nas. Sveta Bogorodice, moli za nas. Sveta Djevo Djevica, moli za nas. Majko Kristova, moli za nas. Majko Crkve, moli za nas. Majko Božje milosti, moli za nas. Majko Prebistra, moli za nas. Majko Prečista, moli za nas. Majko Neoskvrnjena, moli za nas. Majko nepovrijeđena, moli za nas. Majko ljubezna, moli za nas. Majko divna, moli za nas. Majko dobrog savjeta, moli za nas. Majko stvoriteljeva, moli za nas. Majko spasiteljeva, moli za nas. Djevice premudra, moli za nas. Djevice časna, moli za nas. Djevice hvale dostojna, moli za nas. Djevice moguća, moli za nas. Djevice milostiva, moli za nas. Djevice vjerna, moli za nas. Ogledalo pravde, moli za nas. Prijestolje mudrosti, moli za nas. Uzroče naše radosti, moli za nas. Posudo duhovna, moli za nas. Posudo poštovana, moli za nas. Posudo uzorna po božnosti, moli za nas. Ružo tajstvena, moli za nas. Tornju Davidov, moli za nas. Tornju bjelokosni, moli za nas. Kuća zlatna, moli za nas. Škrinja zavjetna, moli za nas. Vrata nebeska, moli za nas. Zvijezdo jutarnja, moli za nas. Zdravlje bolesnih, moli za nas. Utočište grešnika, moli za nas. Utjeho žalostnih, moli za nas. Pomoćnice kršćana, moli za nas. Kraljice anđela, moli za nas. Kraljice patrijarha, moli za nas. Kraljice proroka, moli za nas. Kraljice apostola, moli za nas. Kraljice mučenika, moli za nas. Kraljice ispovjedalaca, moli za nas. Kraljice djevica, moli za nas. Kraljice svih svetih, moli za nas. Kraljice bez grijeha istočnog začeta, moli za nas. Kraljice na nebo uznesena, moli za nas. Kraljice svete krunice, moli za nas. Kraljice obitelji, moli za nas. Kraljice Franjevačkog reda, moli za nas. Kraljice mira, moli za nas. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Pomolimo se. Dopusti nama, slugama svojim, molimo te, Gospodine Bože, da se neprestano radujemo duševnom i tjelesnom zdravlju i da se slavnim zagovorom blažene Marije Vazda Djevice izbavimo iz sadašnje žalosti i naužijemo vječne radosti po Kristu Gospodinu našemu. Amin. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amin.
Sveta misa prikazuje se za pokojnog Josipa Kosovića. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Otvorimo, Gospodine, vrata raja, da se vrati u domovinu gdje smrti više nema i gdje je radost vječna. Braće i sestre, da bismo dostojno proslavili ovu Euharistiju, neka svatko ispita sam sebe, prizna svoje krivice pred Bogom i crkvom i oprostimo grijehe jedni drugima. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazda Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomolimo se. Bože, Ti si grešnim ljudima milosrđe, a svetima blaženstvo. Mi iskazujemo posljednju počest našem bratu Josipu i molimo da bude u ljepšem svjetlu Tvoje vječnosti, oslobodi ga zakona smrtnosti, ubroji ga među svoje izabrane i daj da se na sudnji dan bez straha pojavi pred Tvojim licem. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje prve poslanice svetoga Pavla apostola Korinčanima. Pisano je: prvi čovjek Adam postade živa duša, posljednji Adam duh životvorni. Ali ne bi najprije duhovno, nego naravno, pa onda duhovno. Prvi je čovjek od zemlje, zemljan, drugi čovjek s neba. Kakav je zemljani, takvi su i zemljani, a kakav je nebeski, takvi su i nebeski. I kao što smo nosili sliku zemljanoga, nosit ćemo i sliku nebeskoga. A ovo, braćo, tvrdim, tijelo i krv ne mogu baštiniti kraljestva Božjega i raspadljivost ne baštini neraspadljivosti. Evo, o tajstvo vam kazujem. Svi doduše nećemo usnuti, ali svi ćemo se izmijeniti. Odjednom, u tren oka, na posljednju trublju, jer zatrubit će i mrtvi će uskrsnuti neraspadljivi i mi ćemo se izmijeniti. Jer ovo raspadljivo treba da se obuče u neraspadljivost i ovo smrtno da se obuče u besmrtnost. A kad se ovo raspadljivo obuče u neraspadljivost i ovo smrtno obuče u besmrtnost, tada će se obistiniti riječ napisana: pobjeda iskapi smrt. Gdje je smrti pobjeda tvoja? Gdje je smrti žalac tvoj? Žalac je smrtni grijeh, snaga je grijeha zakon. A hvala Bogu koji nam daje pobjedu po Gospodinu našem Isusu Kristu. Tako, braćo moja ljubljena, budite postojani, nepokolebljivi i obilujte svagda u dijelu Gospodnjem, znajući da trud vaš nije neplodan u Gospodinu. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Gospodin mi je svjetlost i spasenje. Gospodin mi je svjetlost i spasenje. Gospodin mi je svjetlost i spasenje, koga da se bojim? Gospodin je štit života moga, pred kime da strepim? Gospodin mi je svjetlost i spasenje.
Za jedno molim Gospodina, samo to ja tražim, da živim u domu Gospodnjem sve dane života svoga, da uživam milinu Gospodnju i dom njegov gledam. Gospodin mi je svjetlost i spasenje. Slušaj, Gospodine, glas moga vapaja, milosti budi mi, usliši me. Da lice Tvoje, Gospodine, ja tražim, ne sakrivaj lica svoga od mene. Gospodin mi je svjetlost i spasenje. Vjerujem da ću uživati dobra Gospodnja u zemlji živih. U Gospodina se uzdaj, o junači se, čvrsto ne bude srce Tvoje, u Gospodina se uzdaj. Gospodin mi je svjetlost i spasenje. Aleluja. Ustanite. Ovo je volja Oca mojega, da kogod vjeruje u Sina, ima život vječni i ja da ga uskrisim u posljednji dan. Aleluja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. Slava tebi, Gospodine. O šestoj uri tama nasta po svoj zemlji, sve do ure devete. O devetoj uri povika Isus iza glasa, Eloi, Eloi, lama sabaktani. To znači, Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio? Neki od naznošenih, čuvši to govorahu, gle Iliju zove, a jedan otrča, natopi spužvu octom, natakne na trsku i pruži mu piti govoreći. Pustite da vidimo hoće li doći Ilija da ga skine. A Isus zavapi jakim glasom i izdahnu. I zavjesa se hramska razdrije nadvoje od ozgor do dolje. A satnik koji stajaše njemu nasuprot, kada vidi da tako izdahnu, reče, zaista, ovaj čovjek bijaše sin Boži. Kad prođe subota, Marija Magdalena i Marija Jakovljeva i Saloma kupiše mio mirisa da odu pomazati Isusa. I prvog dana sedmice, veoma rano, o izlasku sunčevu, dođu na grob. I razgovarahu među sobom, tko će nam otkotrljati kamen s vrata grobnih? Pogledaju, a ono kamen otkotrljan, bijaše doista veoma velik. I ušavši u grob, ugledaju mladića zaogrnuta bijelom haljinom gdje sjedi s desna i preplaše se. A on će im, ne plašite se, Isusa tražite, Nazarećanina, raspetoga, uskrsnu, nije ovdje. Evo mjesta kama ga položiše. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kristus. Riječima Svetog Evanđelja izbrisali se naši grijesi. Možete sjesti. Evo, draga braćo i sestre, smrt dragog nam pokojnika okupila nas je kako bismo iskazali svoju međusobnu povezanost i poštovanje prema pokojnom bratu Josipu i dali potporu onima koji tuguju zbog odlaska voljene im osobe. Draga braćo i sestre, iako je teško zbog gubitka voljene osobe, smrt je ipak činjenica ljudskog života i svi mi znamo da ćemo jednog dana morati umrijeti. No kada je Bog stvarao svijet, kao vrhunac svoga stvaranja, kao završetak zapravo svog stvaranja, Bog je tada stvorio čovjeka, a stvorio ga je sebi na sliku, da bude kao Bog sretan, zadovoljan. I stvorio ga je da živi, kao što znamo, u rajskom vrtu. I naši prvi ljudi, naši praroditelji, Adam i Eva, po tom Božjem planu nisu trebali umjeti, nisu trebali trpjeti. Ali zato, kao što smo učili u vjeronauku i što svi znamo, čitali smo Svetom pismu, jer su naši praroditelji bili neposlušni svome Bogu. Nije bilo dovoljno to što su imali. Po njihovoj neposlušnosti u ljudski život je onda ušao grijeh, a po grijehu je onda ušla bolest i patnja i na kraju je došla smrt. No Bog, iako je čovjek pogriješio, u svojoj ljubavi prema čovjeku nije ostao nemilosrdan, nije čovjeka odbacio, nije čovjeka napustio, već mu je, nakon što ga je izagnao, istjerao iz tog rajskog vrta,
obećao da će mu poslati spasenje, da će ga pomiriti sa sobom. I to svoje obećanje Bog Otac je ispunio kada nam je u punini vremena poslao svoga Sina. I mi smo evo sada u nedjelju završili sa vremenom Božića, Božića u kojem smo slavili upravo to, gdje smo slavili rođenje našega Spasitelja. A On je zapravo dobrovoljno onda prihvatio volju Očevu da dođe među nas ljude kako bi onda zapravo sebe predao kao žrtveno janje koji će biti onda pomirnica između nas ljudi, palih ljudi i Boga da se možemo spasiti. Po Isusu Kristu, Bog Otac daje obećanje kako će svi oni koji vjeruju u Krista kao svoga Spasitelja i svi oni koji su u Krista kršteni, iako će na ovom svijetu umrijeti, kada Krist ponovo dođe u svoje slavi na kraju vremena, i oni doživjeti svoje uskrsnuće. I to ne samo dušom, nego i svojim tijelom. I naš dragi pokojnik Josip bio je kršten u Krista. U Krista je vjerovao. Stoga i mi vjerujemo kako će Josip uskrsnuti po ponovnom Kristovom dolasku. I zapravo nitko od nas koji u Krista vjerujemo ne trebamo se plašiti toga susreta sa našim nebeskim Ocem. Jer osim što ja i stalno govorim i mi to možda i svi znamo, naš Bog je Otac milosrđa, ali isto također i pred Bogom imamo savršenoga zagovornika, a to je Isus Krist. On sam je bio čovjekom, on sam je boravio među nama ljudima, on sam je proživio sve što smo mi ljudi proživjeli. I kao čovjek, na kraju to znamo, proživio je najveće patnje i boli. I da bi onda poslije toga što je patio morao proći putem smrti i pobjedio smrt, prvi koji je prošao kroz smrt i na kraju onda prvi koji je uskrsnuo. I bez obzira što mi vjerujemo da će onda i naš brat Josip uskrsnuti kada Krist ponovo dođe i da je on u kući, da će do tada biti u kući našeg nebeskog Oca, mi vjerujemo, mi tugujemo ipak za našim bratom. I kao ljudska bića to je normalno. Normalno je da osjećamo tugu i žalost. I normalno je da smijemo pokazati svoje osjećaje. Da smijemo i plakati. A to je pokazao Isus. I Isus je imao osjećaje. I Isus je pokazao svoje osjećaje kad je došao na grob svoga prijatelja Lazara. I nije se stidio svojih suza. I Isus je zaplakao na grobu svoga prijatelja. No, braćo i sestre, iako mi danas tugujemo, uvijek na smrt čovjeka gledajte kroz Isusa Krista. Kroz Isusovu smrt i kroz Isusovo uskrsnuće. Jer po svome križu Isus Krist pobjedio je smrt. Svojim uskrsnućem Isus Krist i svima nama otvorio je vrata vječnoga života. I zato mi na lijes pokojnika uvijek stavljamo i križ. On nas podsjeća na to što je Isus učinio za nas. On je znak pobjede nad smrću, ali isto možemo reći i ključ koji nama, ljudima, otvara vrata nebeskoga života. I u današnjem prvom čitanju iz poslanice svetog Pavla Korinčanima čuli smo kako Pavao Korinčanima učvršćuje vjeru u Kristovo uskrsnuće. Osim toga, Pavao je Korinčanima iznio jednu vjersku tajnu koja je bila barem djelomično objavljena, a on ju je pokušao onda svima nama i protumačiti. I sveti Pavao kaže kako naše sadašnje tijelo, naše tijelo i krv neće moći baštiniti kraljestva Božjega. On kaže, ne može ovo raspadljivo baštiti ono što je neraspadljivo nebesko. Pa tome, ovo naše tijelo u kojem mi živimo treba se obući u neraspadljivost. Ovo naše smrtno treba se obući u besmrtnost. A da bi to mogli proći, mi moramo jednostavno proći kroz iskustvo smrti i moramo proći kroz iskustvo umiranja. I svi ćemo mi to jednoga dana proći. Da bi došli do te promjene, moramo proći kroz iskustvo smrti. I ne trebamo se bojati, jer kao što stalno evo govorim, očekuje nas nagrada vječnoga života.
i sa našim nebeskim Ocem, a i sa svim onim našim bližnjima koji su prije nas usnuli i koji su zapravo počivaju snom mira kod našega Boga. I u trenutku za utjehu, u ovom trenutku smrti bliske nam osobe, trebaju nam biti na utjehu i riječi iz Evanđelja, gdje anđeo govori ženama koje su pristupile praznome grobu. Anđeo im kaže, ne plašite se, vi tražite Isusa, tražite Nazarećanina, raspetoga. A onda im kaže lijepo anđeo, Isus uskrsnu, nije ovdje. Smrt ne vlada znači nama kršćanima. Zato i vi, draga braćo i sestre, ne tugujte, ne plašite se, jer u Isusu uskrsnom naš je spas i naša je nada. No još nešto vam želim reći o ovome trenutku. Ovo je trenutak u kojem sve nas treba podsjetiti kako ćemo mi morati proći, kao što sam i rekao, kroz iskustvo smrti. Stoga je to trenutak da svatko od nas razmisli o svojem životu i da obnovi svoju vjeru u Isusa Krista i svoju vjeru u veliko Božje milosrđe. Da kao što mi vjerujemo da je Bog bio milosrdan prema našem bratu Josipu i primio ga u svoje kraljestvo, da onda upravo po našem sakramentalnom životu, po životu u vjeri, možemo se nadati da ćemo mi onda, da će Bog po tome što ćemo mi živjeti kao vjernici, da će Bog jednog dana biti milosrdan i svima nama i da će nas onda primiti u svoje kraljestvo. Pa tako neka i bude. Amen. Možemo sada ustati, izmolit ćemo molitvu vjernika. Zavapimo Kristu Gospodinu, po kojem će se i naše smrtno tijelo sublikovati njegovome slavnome tijelu. Ti si, Gospodine, život i uskrsnuće naše. Kriste, Sine Boga živoga, ti si svoga prijatelja Lazara od mrtvih uskrisio. Život i slavu daj pokojnima koje si otkupio dragocjenu krvlju svojom, molimo te. Gospodine, usliši nas. Kriste, utjeho žalosnih, ti si prigodom smrti Lazara i onog mladića i one djevojke blago otro suze njihovim milima i dragima. Utješi sve koji plaću za svojim pokojnima, molimo te. Gospodine, usliši nas. Kriste Spasitelju, u našem smrtnom tijelu razori snagu grijeha, da kao što zasluži smo plaću smrti, tako u tebi postignemo i život vječni, molimo te. Gospodine, usliši nas. Kriste Otkupitelju, poglede na one koji ne poznaju tebe i nemaju nade da uzvjeruju u uskrsnuće i život budućega vijeka, molimo te. Gospodine, usliši nas. Ti si slijepcu vratio vid i odijeli mu milost da te upozna. Objavi svoje lice pokojnima koji su još lišeni tvoga svjetla, molimo te. Ti dopuštaš da se razori dom našega zemnog boravka. Nesagrađeni i vječni dom daruj nam na nebesima, molimo te. Gospodine, usliši nas. Prikloni se, Gospodine, našim molitvama. Ti si našega brata Josipa ovdje na zemlji pridružio svome kršćanskom narodu. Molimo te, uvedi ga u prostranstva svjetlosti i mira i pridruži svojim svetima. Po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Blagoslovljen si, Gospodine Bože svega svijeta. Od tvoje darežljivosti primi smo kruh što ti ga prinosimo. Ovaj plod zemlje je rada ruku čovječi, postaće nam kruhom života. Blagoslovljen Bog u vijeke. Blagoslovljen si, Gospodine Bože svega svijeta. Od tvoje darežljivosti primi smo vino što ti ga prinosimo. Ovaj plod trsa i rada ruku čovječi postaće nam piće duhovno.
blagoslovljen Bog u vijeke. Primi nas, Gospodine, dokom ponizno srcem skrušeno bila danas naša žrtva pred milicem, tako da ti se svidi, Gospodine Bože. Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz tvojih ruku na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Pomozi, Gospodine, našem bratu Josipu, pokojni Josip, kome danas iskazujemo posljednju počast, po ovoj mismoj žrtvi oprostimo grijehe i izbriši svu zloću, ako je koja još na njemu ostala. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti Oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. U njemu nam zasja nada blaženog uskrsnuća. Mi tugujemo zbog neizbježne smrti, ali nas tješi obećanje buduće besmrtnosti. Tvojim se vjernima, Gospodine, život mijenja, a ne oduzima. I pošto se raspadne dom ovozemnog boravka, stječe se vječno prebivalište na nebesima. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom, pjesmu tvoje slave pjevamo bez prestanka. Svet, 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 Gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. Uistinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere, tvoju smrt, Gospodine, navještamo, tvoje uskrsnuće slavimo. Slaveći dakle spomen smrti uskrsnuća tvoga sina, prinosimo ti, Gospodine, kruk života i kaleš spasenja i zavre u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi zajedno s papom našim Franjom
i biskupom našim Vinkom i sveokupnim svećenstvom. Spomeni se i sluge svoga Josipa, kojega si danas ovog svijeta pozvao k sebi. Daj da on, koji je krštenjem urastao u smrt tvoga sina, postane dionikom i njegova uskrsnuća. Spomeni se i ostale naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo te, smiluj se i svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti: Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljestvo i slava i moć u vijeku. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Evo jaganjca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša. Tijelo Kristovo sačuvamo mi za život vječan. Thank you.
Svjetlost vječna svjetila njima, Gospodine, u vijeke sa svima svetima, jer si tako blag. Pokoj vječni darujem, Gospodine, i svjetlost vječna svjetila njima sa svima svetima u vijeke, jer si tako blag. Pomolimo se. Ustanite. Svemogući Bože, Ti si jači od smrti i veći od ljudske slabosti. Mi Te molimo za pokojnog Josipa, koji odlazi s ovoga svijeta. Daj da ga očisti ova misna žrtva, te iskusi radost vječnoga života. Po Kristu, Gospodinu našem.
sada ću vam podijeliti blagoslov. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Blagoslivljajmo Gospodina, Bogu hvala. Sada ćemo poslušati govor. Dear family and friends, we're here today not only to mourn the loss of Joseph Kosovich, but to also remember and celebrate how he touched all of our lives as a husband, father, grandfather, relative, and a friend. Joe was born on the 16th of December 1951. He was born in Martin in Našice, Croatia, to parents Anton and Teresa Kosovic. He was the eldest of four and is followed by Peter, Frank, and their youngest sister, Antonia. On September 11, 1968, he travelled to Australia with his family in search for a better way of life. And it was in Mascot and Botany, New South Wales, where they first lived. His later career until he retired was, as you guessed it, a gyproking. And there's not very many Croatians that follow this particular path. He met and fell in love with his wife, Elizabeth Sprečak, in 1971 at the Marrickville Croatian Club, not long after he arrived in Australia. They married in 1973 and purchased their first home in 1978 in Blackstown. In 1973, they welcomed their first child, a daughter named Susan, and in 1982, they had their first son, John. His family further expanded in 1993, where he gained his son-in-law, Robert Gualetz, and again in 2006, where he gained his daughter-in-law, Jamie Tenchek. In 1993, he celebrated the arrival of his first grandchild, Jennifer, and then soon celebrated the arrivals of Emily, Jaden, Lachlan, and Chloe. Joe, like many of his family and friends, had a love for hunting and camping. Many stories are there from the boys' trips, but they're not something that we can share with you right now. There are wonderful memories that we will keep forever, and Joe also had a real love for cars. To everyone, he was a true friend. Nothing was ever too hard for him. He was always up for some kind of adventure, and he always made everything easygoing and fun. He loved his yearly Tumut holidays, and it was at Tumut where he went fishing, he would swim in the river, he'd go fruit picking, all while drinking his rakia and coke. At home, he loved making kobasice and his fish and meat paprikash, which was legendary. He was also the first to put his hand up to cook the meat on the spit, and he'd sit there for hours watching and basting the meat. I'd like to now share with you some memories from his children and his grandchildren. Susie, I have too many memories to share right now, but Tata, I will remember the days when we went car shopping and nearly every few months you would come home with a new car, all because you got a good deal. And then on the way home you would say, Mama's going to kill me for buying another car. I think you had every car model that ever existed in every colour. Then we'd go speeding through the airport tunnel in Botany because you wanted to beat the airplane while the police sirens were going off behind us. I will also remember those days at school where after big lunch I'd hear over the microphone, Susan Kosovic, please come to the office. And there you would be, waiting to pick me up, and you'd whisper, let's go fishing, don't worry about school, and don't tell Mum. Johnny, Dad, I will remember everything you taught me. You taught me everything I know, and I know that we have done everything together, and I'll keep my promise to pass it on to my kids. Now all I need to do is keep up with your mates from the markets. Jennifer, Dad, I will always remember the days we went to Tumut and ate cherries from the trees, even though the guy said not to. The cherry farmer stipulated we just picked them, and you said he won't know, and we ate them laughing anyway. When we got back to pay for our picks, our mouths were bright purple. I'll also remember the trout farm. Emily,
there that I will always remember you teaching me how to put on sinkers and hooks in Tumut and showing me your special fishing holes, even though we never really caught much, but we had fun. I also remember making cigarettes for you in your special Dedda shed. Jaden and Lachlan, Dedda, we will remember getting up early with you and going around the farm, cutting timber and looking for animals. And Chloe, I will remember Dedda's beard tickling my neck and cheeks when he kissed me. And what we'll remember the most is Dedda always protecting us from getting into trouble for Mama and Tata and going on our weekly trips to the market. Moi Stadi, Nashi Tata, my family, my friend. You will always be in our hearts, always in our memories, never ever forgotten. We will miss you. Rest in peace. We will love you always until we meet again. Evo, završili smo obred ispraćaja pokojnog Josipa ovdje u crkvi i sada ćemo se u miru uputiti prema groblju. Die.